koje su zapravo najbolji pokazatelj kako stvari stoje, i danas kad ih čitate, oni su u stvari i rekli da se taj slijepi Bog, da on je u stvari vidio odraz vječnosti u jezeru i da se on toliko zaljubio u taj odraz vječnosti da je on povjerovao da je on stvaran, pogleda ga on stvorio, pod sve da on njime vlada. I zato je točno reći da su ljudi zapravo slični vragu nego Bogu. Jer vrag u ovoj priči je onaj koji je stvorio svoju iluziju i vjeruje u nju, a mi ljudi iz dana u dan isto stvaramo svoju iluziju, ovaj svijet oko nas, i vjerujemo u nju, mada je znanost 20. stoljeća, što god ko rekao suprotno od toga, ali tako jest, upravo pokazala suprotno. Dakle, to nema nikakve veze s našim iskustvom. I zato su dio priče i sinkroniciteti, o kojima će biti riječi sutra, i putovanje kroz vrijeme, o kojem je bilo riječ jučer, jer svi ti putevi vode u Rim, iz razloga što se svi oni bave jednom središnjom temom u stvari, a time što je to svijest. A iz te perspektive čini se da transhumanizam želi tu svijest, koja je već u zaboravu, fragmentirati i na neki način zatočiti. Zašto? Jer čini mi se da ljudi imaju jednu stvaralačku sposobnost koju taj gnostičkim rječnikom rečeno zli vladar svijeta nema. Zamislite kako je to frustrirajuće kad si ti gospodar svijeta, a tvoji robovi su moćni od tebe. Jer oni imaju sposobnost stvaranja, sposobnost mašte, sposobnost kreacije. Dok si ti puno više nalik algoritmu. I zato cijela civilizacija izgleda kao algoritam. Imate na kraju krajeva i danas ideju da je u stvari algoritam najbolji za civilizaciju, jer se razmišlja kroz jedan model nadorganizma. Dakle, ako se